Bok, ja sam Frane Tomislav Kojić, bavim se stolnim tenisom, olimpijac sam i imao sam problem sa patelarnom tetivom. Nakon dugih traženja, istraživanja što se sve nudi na tržištu i kako da riješim svoj problem, došao sam do Marka Bosaka i do CEBO rehabilitacije. Nakon prvih konzultacija s Markom, predstavljen mi je njegov način rada i zapravo prvi put sam se susreo s time da on jedini u gradu nudi sistem vježbanja kroz vježbe u bazenu, zajedno sa rehabilitacijom u dvorani. Tako da smo krenuli kroz prvih mjesec dana 2 do 3 puta tjedno raditi u bazenu. Moj osobni dojam nakon prvog treninga u bazenu je ovo će biti preteško. Zato što vježbe nisu samo koncipirane da se koncentriramo na samu povredu, već na, što je nama iznimno bitno kao profesionalnim sportašima, održavanje cjelokupne forme. Rehabilitaciju sa CEBO metodom radili smo 4 mjeseca, sve se dobro završilo, vratio sam se na teren i evo ga, s uspješnim rezultatima nastavljam dalje. Preporučio bi svakome tako nešto što se tiče bilo kakvih ozljeda, a specifično onima koji imaju sa koljenom ili kukom, na primjer, zato što te vježbe kroz bazen u početnom stadiju mislim da su jako korisne i brže omogućuju da se vratiš na teren ili čime god da se baviš.